Dejan Dragojević, pobjednik šeste sezone Zadruge, objavio je uznemirujući snimak nasilja nad jednom ženom u Sremskoj Mitrovici. Na snimku se vidi kako je žena vidno uznemirena sa otiskom od ujedanje njenog partnera koji ima zabranu prilaska. Nakon incidenta napadnuta žena je završila u bolnici kako bi joj povrede bile sanirane. Dejan je podelio snimak kako bi podigao savest o nasilju nad ženama i kako bi pomogao da se što više priča o ovoj važnoj temi. Sremska Mitrovica, 21.8. opšta bolnica, sa ovom ženom ko zna šta bi bilo da nismo naletali brat i ja, viknula, alo bre, brat je skontao da se dešava nešto, rekoh ubiće je, zalepio je glavu za zid i sve snage, ujeo je za obraz, žena je rekla da su razvedeni i da on ima zabranu prilaska, piše u opisu objave, a zatim je dodato. Žena je otišla u bolnicu, izašla sa papirom, ali i dalje policija nije došla. Neki su samo posmatrali dešavanje. Kao da su u pozorištu, napisao je u opisu videa koji je podelio.